Po završetku Drugog svjetskog rata mnoge hrvatske obitelji na tragičan način izgubile su jednog ili više članova, i to u osvetničkom progonu razoružanih hrvatskih vojnika i civila od strane partizanskih postrojbi. Značajan broj njih je na današnji dan prije 78 godina stradao na Blajburškom polju u Austriji, a još više na križnim putevima diljem Slovenije, Hrvatske, pa čak i do Srbije i Makedonije. Stoga je sami spomen Blajburga samo simbol cjelokupnog posljeratnog stradanja hrvatskog naroda. Desetine tisuća hrvatskih razoružanih vojnika i civila su stradali tom prigodom, ili su bili brutalno ubijeni, ili su jednostavno od iscrpljenosti zbog toga što nisu mogli dalje hodati, ostali na tim bezbrojnim putovima. Ono što je, držim, važno naglasiti, jest činjenica da su svi ti ljudi ubijeni bez ikakva suđenja. Da su u svim tim zločinima zapravo prekršene sve konvencije, ta Ženevska konvencija koja nalaže da ako je čovjek kriv, a sigurno je da je među tim ubijenima bilo i krivih, da ih se treba suditi. Novo uspostavljeni režim se tako na okrutan način obračunao s neistomišljenicima, iako je rat na evropskom kontinentu završio 6 dana ranije. No povijesna istina je kako odgovornost za blajburšku tragediju ne snosi samo partizanski pokret. Treba dakako istaknuti odgovornost ne samo partizanske vojske, koja je to jasno po naređenju Ogozgor, ja sam duboko uvjeren da je ta naredba došla od samoga vrha, to jest od zapovjednika partizanskih snaga Josipa Broza Tita, nego treba istaknuti i odgovornost engleske kraljevske vojske, koja je mimo svih konvencija, a znajući što bi se moglo dogoditi, zapravo što će se dogoditi tim izručenim ljudima, svejedno ih izručila i na taj način, evo, ili direktno ili indirektno, sudjelovala u ubojstvu tolikoga mnoštva ljudi. Na sličan način partizanski pokret i kasnije uspostavljeni komunistički režim likvidirao je brojne hrvatske intelektualce, svećenike i sve one koji su mogli predstavljati opasnost novom režimu. A da ta tragedija bude još bolnija po hrvatski narod, kroz svih 45 godina trajanja komunističke Jugoslavije, o Blajburgu i partizanskim zločinima se nije smjelo ništa javno govoriti, dok osporavanja zločina još uvijek ima i u današnjem vremenu. Dakako da ideja jugoslavenstva koja je držala tu državu komunističku partizansku je bila radikalno, dijametralno oprečna ideji hrvatstva. I nažalost trebalo je proći 45 godina da je hrvatski narod opet dobio svoju samostalnu hrvatsku državu. Tragično je čuti i hrvatske saborske zastupnike i predsjednike stranaka koji pričaju danas u suvremenoj Hrvatskoj kako su partizani odradili zapravo slabo posao, kako su trebali pobiti sve i one koji nisu stigli pobiti. To je ono što je tragično i to pokazuje, ja bih rekao, te nevjerojatno snažne ostatke komunističkog nasljeđa. Povjesničar fra Robert Jol zaključuje kako se u hrvatskom društvu za bolje sutra jasno moraju suditi svi zločini proistekli iz ustaškog režima, a jednako tako i svi partizanski zločini, a ista stvar je sa svim simbolima toga vremena, nakon čega bi se ovi događaji mogli prepustiti povjesničarima i njihovom objektivnom tumačenju.